Vas još jednom pozdravljaju na tiskovnoj konferenciji koju danas otvaramo da bismo vam predstavili prijedlog zakona o iskorištavanju punog potencijala konoplje, čija je autorica naša kolegica i članica aktiva socijaldemokrata, doktorica znanosti Mirela Holy. Nije prvi put da se socijaldemokrati susreću s ovom temom, ona je u našoj agendi i mi smo puno puta zagovarali puni potencijal korištenja konoplje u Republici Hrvatskoj, naslanjajući se na našu tradiciju i na kulturu, na naše gospodarske osnove koje smo njegovali i na ovim područjima u vrijeme bivše države. Pa ću stoga na samome početku podsjetiti da je Rusija uvijek prednjačila u proizvodnji konoplje, ali da je naša bivša država tu bila uvijek od 3. do 5. mjesta pozicionirana, da su naši stari, nešto malo starije generacije od naše, upoznate sa proizvodnjom konoplje u poljoprivredne i u druge svrhe. Evo i jednog kurioziteta i naše moslavačke, kad kažem naše, onda prvenstveno mislim na Mirelu i sebe, naše moslavačke nošnje zapravo izrađivale su se od konoplje. Mi koji još uvijek živimo u tim krajevima imamo i stare predmete koje su naši preci upotrebljavali za proizvodnju konoplje i zapravo je naša ideja i intencija vratiti Hrvatskoj sve one mogućnosti i sve one potencijale koje bi joj konoplja mogla donijeti ne samo u gospodarskom, već prvenstveno i u poljoprivrednom, turističkom i u svakom drugom segmentu. Razvoj koji možemo osigurati ponovnim vraćanjem konoplje u punu proizvodnju, njenim korištenjem i uporabom za gotovo proizvodnju 25.000 različitih proizvoda, kao što se to čini diljem svijeta, prilika je koju Hrvatska ne smije propustiti. Ono što volimo reći, prilika je da Hrvatska bude prva, da bude predvodnica, imamo sve potencijale, imamo prirodne preduvjete i nadamo se da bismo mogli imati i političke volje. Da bismo mogli imati političke volje, nadamo se zato što takvi vjetrovi počinju puhati od zemalja koje su nam uzor. Kada čujemo da jedna Njemačka ima izračune i da točno zna što proizvodnja i uporaba konoplje može donijeti tako jakom gospodarstvu, onda sigurno se i naši vladajući u nekom trenutku trebaju zapitati što bi to značilo za Hrvatsku. U tom kontekstu ja ću moliti Mirelu da vam predstavi sve ono što ovaj zakon predviđa, a ja ću samo reći da je to slobodno najambiciozniji od svih onih prijedloga s kojima smo se do sada susretali ili o kojima razmišljaju zemlje koje su u našem okruženju ili koje su nama uzor, a potom će i koautorica zakona Vesna Nađ se uključiti u ovu tiskovnu. Mirela.